Da li je dozvoljno zavratiti pantole ili se moraju skratiti iznad članaka? Allahov poslanik ali se ratu sramo više vjerodostojnog hadisa zabranio je muškarcima da nosi odjeću ispod članaka. U hadisu kojeg bilježi imam i Buharija, imam Buharija stoji ma esfele min el ka'beini min el izari finnar. Ono što bude od odjeće koja se nosi na donjem dijelu tijela ispod članaka, sve će to biti u vatri. Tako da vjernik musliman treba da pazi na svoju odjeću i treba da mu odjeća bude iznad članaka. E sada, kako će to organizirati? Najljepše je da to čovjek osjeće i da lijepo podvrati, da to bude uredno i lijepo. Ali ako ne postoji druga opcija osim da zavrni hlače, Bože moj, bolje da ih zavrni pa da ne bude u haramu, nego da ih pusti pa da bude u onome što je zabranjeno šerijatom. Tako da svakako da je bolje skratiti lijepo hlače, odnijeti šnajderici ili takve kupiti ili tako i već sašiti, ili ako su kupljene duže hlače odnijeti, znači kod šnajdera, kod nekoga krojača da nam to lijepo do članaka skrati, ali ako bi čovjek kupio, nema vremena to uradi, hoće li nositi spuštene nogavice ili će ih zavratiti, apsolutno će ih zavratiti. Pošto smo rekli, vjerodostojni hadis potvrđuje da je zabranjeno nositi muškarcima odjeću ispod članaka.